U povijesnom prostoru Arsenala u Zadru održana je međunarodna konferencija Od vizije do promjene prema 2030. u organizaciji Nacionalne zaklade za razvoj civilnog društva. Stručnjaci i predstavnici institucija s 3 kontinenta okupili su se kako bi pronašli odgovore na pitanja što nas još čeka na putu do ostvarenja UN-ovih globalnih ciljeva održivog razvoja do 2030. Najveća postignuća od 2019. do danas su vezana uz kontinuitet podrške i suradnje sa organizacijama civilnog društva, što mislim da je u stvari nekako i naše najveće i postignuće, ali isto tako i zahvalnost za sve što smo prošli na tom zajedničkom putu. Europski kontekst i izazovi globalne geopolitike također su važan dio slike, jer se održivi razvoj više ne može promatrati odvojeno od političkih i sigurnosnih promjena u Europi. Mislim da je prvi glavni zadatak postići zonu većeg mira, veće stabilnosti, a onda će s tim, radeći na drugim sektorima, doći i otpornost, ali i prosperitet za sve ljude koji žive u Europi i na obalama Mediterana. Konferencija Od vizije do promjene prema 2030. završila je donošenjem Zadarske deklaracije Djelujmo za Mediteran i porukom da se kroz zajedničke inicijative i euromediteransku suradnju mogu značajno unaprijediti održivi razvoj i kvaliteta života u regiji. Ako ćemo se ponašati kao otoci ili neko ko je u ovom sektoru ili u onom sektoru, mislim da nećemo postići uspjeh. Sad je stvarno vrijeme da nekako svi zajedno nađemo motiva i energije da prebrodimo sve što je pred nama zajednički.